Premijer Andrej Plenković u Hrvatskome saboru obrazložio prijedlog zakona o postupku izvanredne uprave u trgovačkim društvima od sistemskog značaja za Republiku Hrvatsku, ustvrdio kako ovo nije zakon za Ivicu Todorića, niti je ovo Lex Agrokor. Vinkovci, tu je moj dom, naziv programa s kojim vinkovački ogranak HSLS-a izlazi na izbore. Senko Bošnjak, kandidat za gradonačelnika, Željka Plavšić i Hrvoje Jović za zamjenike. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić primio sudionike skupa unapređenje i razvoj lovstva na području Republike Hrvatske, koji će se održati sutra u Svinjarevcima. Pola milijuna kuna iz gradske blagajne utrošeno na sanaciju cesta u Vukovaru, u ulici Slobode i Vile Velebita u Borovu naselju. Za rekonstrukciju 20 ulica na području grada u ovoj godini osigurano 8 milijuna kuna. Na 7. međužupanijskoj smotri harmonikaša glazbenih škola u Virovitici okupilo se 20 učenika iz 7 škola kontinentalne Hrvatske. Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković danas je u Hrvatskome saboru obrazložio prijedlog zakona o postupku izvanredne uprave u trgovačkim društvima od sistemskog značaja za Republiku Hrvatsku, kao i razloge zbog kojih je zatraženo njegovo hitno donošenje. U nekim situacijama, kada socijalno-tržišno gospodarstvo koje u načelu u slobodnim zemljama, zemljama demokracije i kapitalizma treba na tržištu, koje je na najrazumniji i u skladu s najboljim praksama i na najbolji način reguliranim pravnim okvirom, dođe u situaciju određenih poteškoća i određenih problema, to je trenutak u kojem vlada i institucije države trebaju preuzeti odgovornost i pokušati pomoći i riješiti probleme koji trenutno postoje. To je temeljni smisao i svrha ovog zakona i mislim da je važno da svi u potpunosti shvatimo razloge našeg angažmana. To je ključni preduvjet i bit zakona, rekao je Plenković u saboru, ponovivši kako ovo nije zakon za Ivicu Todorića, niti je ovo Lex Agrokor. Agencija 2X1 komunikacija objavila je rezultate istraživanja političkih preferencija za ožujak i travanj 2017. godine na uzorku od 925 ispitanika. U nastavku evo rezultata. HDZ-u kao glavne stranci u vladajućoj koaliciji potpora je u odnosu na posljednje istraživanje agencije 2X1 komunikacije lagano opala. U ožujku i travnju 2017. godine ona iznosi 26,05%. No opala je i potpora glavnoj oporbenoj stranci koja sada iznosi nešto manje od 20%. HDZ i dalje u uvjerljivoj prednosti pred SDP-om, dok se potpora Mostu i dalje vrti oko 6%, točnije prema posljednjem istraživanju iznosi 6,81%. Prema stranačkim preferencijama građana, Živom zidu, HNS-u i IDS-u ide manje od 3% potpore. Listu prvih pet najpozitivnijih političara predvodi Andrej Plenković, da je najpozitivniji smatra 18,27% građana, na drugom mjestu je Kolinda Grabar-Kitarović, a na trećem šef SDP-a Davor Bernardić, da je upravo on najpozitivniji političar, misli 5,73% ispitanih. Zlatko Hasanbegović uživa 4,43% potpore građana, nešto manje zadnji na listi Božo Petrov. Manje popularnu listu, onu s najnegativnijim političarima, predvodi Zoran Milanović, tako smatra gotovo 8% ispitanih, a slijede ga Ivan Pernar, Andrej Plenković, Milorad Pupovac i Božo Petrov. Na Katoličko-bogoslovnom fakultetu u Đakovu održan je susret djelatnika iz političkog i stranačkog života te đakovačko-osječkog nadbiskupa Đure Hranića. Tema razgovora, mogućnosti rješavanja problema depopulacije na području Osječko-baranjske, Vukovarsko-srijemske i Brodsko-posavske županije. Pad stope nataliteta, izražena depopulacija, izumiranje slavonskih sela. Problemi su koji su posljednjih nekoliko godina postali dio hrvatske stvarnosti. Demografi su upozoravali, no reakcije su, sudeći po posljedicama, izostale svih ovih godina. Stalno govorenje o dramatičnosti trenutka demografskog, ali sukladno tome svakog drugog koji se događa danas u Hrvatskoj, ali koji se
u nekim aspektima intenzivnije i gore, a u nekima malo i bolje, događa i u Slavoniji. Nismo znali zaštititi ženu majku, dopustili smo podsmijehe majkama s više djece, nismo osigurali dostatne socijalne potpore za više člane obitelji, a ovo su posljedice, istaknuo između ostalog đakovačko-osječki nadbiskup Đuro Hranić. Ko je kriv? Svi smo krivi jer smo godinama promicali kulturu smrti, a neku da sa podsmijehom govorimo o ženi majci. Kad nismo znali zaštititi ženu majku, kad joj namećemo iste kriterije za profesionalno napredovanje kao i muškarcu, iako znamo da je dijete puno ovisnije o majci nego li o ocu. Gospodarska kriza, nezaposlenost, odlazak čitavih obitelji samo je pogurala problem nataliteta u Hrvatskoj, no ono što plaši je da najgore tek slijedi, rekao je nadbiskup Hranić. Sve se to poklopilo i suočili smo se s ovim što imamo. No ono što me još više zabrinjava, mi nismo dosegnuli ono najgore. Najgore će se tek dogoditi za 20-30 godina, jer mi ćemo ostati nacija starih ljudi. Projekt Slavonija, osiguranje pristojne plaće, a ne samo posla. Neka su od rješenja postojeće situacije, smatraju pak neki slavonski političari. Program Slavonija, Srednje Baranje, je program koji će sigurno doprinjeti. Što više projekata i realizacije, biće spas. Treba sustavan pristup, a sustavan pristup prvenstveno uključuje osiguravanje novih radnih mjesta i osiguravanje pristojnih plaća. Jer u početku je bio trend, bila je situacija da su ljudi bez posla odlazili van u inozemstvo. Danas ljudi i ovdje koji imaju posao, ali nemaju pristojnu plaću za normalan život, oni odlaze. Mogućnosti rješavanja problema depopulacije na području Osječko-baranjske, Vukovarsko-srijemske i Brodsko-posavske županije bila je stoga i tema 21. susreta predstavnika političkog i vjerskog života. Mislim da je krajnje vrijeme da se njim Hrvatskoj ozbiljimo i da donesemo uistinu ozbiljne gospodarske strategije, ali isto tako jednu natalitetnu i demografsku politiku, znači dugoročno razvijati našu zemlju. Lokalni političari mogu i moraju izvršiti pritisak i na središnju vlast da donese dugoročne, ozbiljne mjere demografske obnove našega naroda i da to ne bude pitanje. Naši političari razmišljaju od izbora na izbora, do izbora na rok od 4 godine. Za 4 godine se na području demografske obnove jednog naroda ne može postići ništa. Demografsko pitanje ne može biti pitanje skupljanja jeftinih populističkih bodova, poslao je još jednom jasnu, ali i prigodnu poruku nadbiskup Hranić. A političke stranke nastavljaju sa službenim predstavljanjem kandidata za predstojeće lokalne izbore. Vinkovci, tu je moj dom, naziv je programa s kojim vinkovački ogranak HSLS-a izlazi na izbore. Senko Bošnjak kandidat je za gradonačelnika, a Hrvoje Jović i Željka Plavšić kandidati za njegove zamjenike. HSLS na izbore u Vinkovcima izlazi samostalno. Potporu očekuju od nekih udruga i građanskih inicijativa. U ovom trenutku mi imamo podršku Vinkovačke ujedinjene gradske inicijative VUGI, jer su procijeni da smo se mi u ove protekle 4 godine stvarno zalagali u svakom smislu riječi za interese i potrebe naših građana. Od programa pojedinih stranaka ovisit će postizborne koalicije koje u HSLS-u očekuju. One političke grupacije koje rade u interesu građana bit će u prednosti. Popularno se zna reći da su sve političke stranke u koaliciji sa građanima, mi stvarno to i jesmo i to smo pokazali, jer prije 4 godine nismo na neki način priznali nikome nikakve političke pritiske i bili smo četna politička stranka i mislim da ćemo ostvariti vrlo korektne rezultate na ovim izborima. A jamstvo im je program s kojim izlaze na izbore i u čijem središtu je građanin Vinkovaca. Vinkovci, tu je moj dom, naziv je njihovog programa. Naglasak je stavljen na građane od rođenja, ranog djetinjstva, mladosti, zrelih dana života i doba najvećeg stvaranja te treće životne dobi. Mi smo svjesni da HSLS kao politička stranka nema sada neki rejting na državnoj razini, međutim lokalni izbori su sasma nešto drugo i kad bude naša lista za gradsko vijeće, vidit će se da to jednostavno ljudi koji su od ugleda u gradu.
Senko Bošnjak, kandidat je HSLS-a za gradonačelnika Vinkovaca, a Željka Plavšić i Hrvoje Jović kandidati su za zamjenika gradonačelnika. Kao polazište kvalitetnog i uspješnog društva trebamo staviti našu djecu. Ulaganjem u našu djecu ulažemo u našu budućnost i na taj način pridonosimo uspješnom razvoju našeg grada. Nažalost, da bi zaustavili odljev mladih ljudi, prije svega radno sposobnih ljudi sa ovoga područja, moramo stvoriti uvjete i perspektivnost ljudi da ostanu na ovome području. Svakako u tome pridonosi, tu nema nikakve dvojbe, i ostanak institucija u gradu Vinkovcima. Grad zadovoljnih ljudi cilj je vinkovačkih HSLS-ovaca, poručili su. Pola milijuna kuna iz gradske blagajne utrošeno je na sanaciju cesta u Vukovaru u ulici Slobode i vile Velebita u Borovu naselju. Riječ je o nastavku radova saniranja ulica za čiju je rekonstrukciju za 20 ulica na području grada u ove godini osigurano 8 milijuna kuna iz gradske blagajne, istaknuto je na otvorenju. Ovom zgodom najavljen je i početak radova na državnoj cesti Priljevo, gdje upravo kreće izgradnja nove biciklističke staze. Ovo su dvije investicije koje je grad pribilježio u svoj plan i program rekonstrukcije sa završetkom radova za ovu godinu. Ulica Vile Velebita rekonstruirana je u duljini od pola kilometra s 30 novih parkirnih mjesta. Ulica Vile Velebita dosta nam je značajna u Borovu naselju, iako je danas i može se čini da je nekako na periferiji samog Borova naselja, ali tu je naravno dom zdravlja na samom njenom početku, parohijski dom, odnosno pravoslavna crkva na njenom kraju. Dosta važan segment, naravno i druga kolonija koja je tu, koju ona obuhvaća. Sve je odrađeno u ovoj ulici. Novi kolnik, odvodnja, vertikalna i horizontalna signalizacija. No ono što je u ovoj ulici kao i u ostalim dijelovima Borova naselja bolna točka, to su parkirna mjesta. Ali je riječ o zaštićenim urbanim vilama, batinim vilama, koje su i zaštićen spomenik kulture, ali i zidane su u vremenu kada, iako idealno urbanistički isplanirano ovo naselje, tada nije bilo osobnih auta, barem ne u ovom našem kraju, tako da se nije vodilo računa o parkirnom prostoru. Iz grada čvrsto obećavaju rješenje problema s parkirnim mjestima, jer uvjerili su se i sami kažu da su građani taj problem pretežno rješavali gradnjom parkirnog mjesta u svom trošku ili pak parkiranjem na zelenu površinu, što je učestala pojava. I imamo taj problem koji planiramo riješiti ne samo na ovom potezu, znači na potezu ulice Vile Velebita, nego zapravo na cijelom potezu i druge kolonije i sličnih višedomki iza tehničke škole. Do sada imamo 10 novo otvorenih ulica, u planu je znači do kraja godine sveukupno oko 20 novih ulica, što sanirati, što rekonstruirati, i što je najbitnije, a to je investicija Hrvatskih cesta, to je D2 na Priljevu, znači gdje evo upravo kreće sanacija, to jest izgradnja nove biciklističke staze, i nakon toga i cjelokupne same znači ulice, i možemo reći da ćemo zadovoljiti i najbolje povezati na taj način ova dva dijela grada, Borovo naselje i Vukovar. Rekonstruirana je i ulica Slobode u kojoj se nalazi ekonomska škola. Karakteristike sanacije gotovo jednake kao i u Vile Velebita. Za ovu godinu za sanaciju prioritetnih ulica koje rekonstrukciju moraju proći što prije, grad je iz proračuna izdvojio 8 milijuna kuna. Neke veće investicije kao što je primjerice državna cesta na Priljevu, radi dijelo su Hrvatskih cesta. Ministarstvo poljoprivrede i Vukovarsko-srijemska županija organizatori su stručnog skupa pod nazivom Unapređenje i razvoj lovstva na području Republike Hrvatske, koji će se održati sutra u Svinjarevcima. Ovim povodom Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić danas je u Palači Srijem primio sudionike skupa, predstavnike resornog ministarstva te službenike s područja lokalnih jedinica zaduženih za područje lovstva. Percepcija lovstva u Hrvatskoj, zakon o lovstvu i zakonodavni okvir dio su tema o kojima su sudionici skupa razgovarali s Vukovarsko-srijemskim županom i predstavnicima ministarstva. Ovaj stručni skup je jako bitan da ukažemo upravo ljudima u Hrvatskoj o čem se tu radi u lovstvu. Ljudi imaju krivu predodžbu o lovu i o lovstvu općenito, misle da je to nešto samo loše. Znači, prošle godine na području Europske unije je obrt novaca u lovnom turizmu 11,5 milijardi eura. Gdje je tu Hrvatska sa svojih 1065 lovišta? Hrvatska od toga uzme neki 15-20 milijuna kuna u vrh glave, i to Hrvatske šume. I uglavnom, mi smo ovdje tu da postavimo neke stvari zakonodavno, da se lovačke udruge
uglavnom oslobode nekih stvari koje njima smetaju i kako bi izgradili infrastrukturu za lovni turizam. A u tom grmu leži zec, jer u programu ruralnog razvoja nisu predviđene mjere za gradnju objekata kad je lovstvo u pitanju, što predstavlja i tekako velik problem udrugama u planiranju i promicanju bilo kakvog lovnog turizma. Imamo 15, 20, 25 jakih lovačkih udruga. Znači, nama je sada cilj na ovom skupu iskazati problematiku mjere ruralnog razvoja 741. To je jedna mjera koja ima 26-7 objekata koji se mogu raditi od poučnih staza tako dalje i ne znam i šetnice tako dalje, a nema lovačkih domova. Ko je to izbacio, zašto iz te mjere, to ne znamo, ali naš cilj je ovog skupa isto da prema ministarstvu idemo da se stave i ti lovački domovi. Iskreno, ne znam zašto je to izbačeno, mi jesmo tražili da se to doda i kad se radio taj program i nadam se da će se u reviziji tog programa to vratiti natrag. Mi ćemo se svakako boriti da to tako bude. Kao i zato da se lovni turizam uvrsti u strategiju razvoja turizma Hrvatske. Ja računam da ćemo to uspjeti. Inače, ovo je prvi zajednički sastanak predstavnika resornog ministarstva sa službenicima s područja lovstva iz jedinica lokalne samouprave nakon punih 10 godina, a sudionici skupa inicijativu su pozdravili. Mi, nažalost, sve ove godine, osim odlične podrške i potpore ministarstva, nismo imali nekako nacionalno savjetovanje. Tako da ova inicijativa stvarno više nego potrebna. Nakon 10 godina se ponovno nalazimo sa državnim službenicima iz jedinica lokalne samouprave koji se bave temom lovstva. Je nama u Ministarstvu poljoprivrede jako bitno, s obzirom na to da svakodnevno s njima surađujemo i danas ćemo čuti njihove probleme koje ćemo probati uklopiti, dakle rješenje tih problema ćemo probati uklopiti i čak novi zakon o lovstvu koji planiramo donijeti u narednih godinu dana. O tim i drugim pitanjima razgovarat će se i sutra u središnjem dijelu susreta stručnom skupu pod nazivom Unapređenje i razvoj lovstva na području Republike Hrvatske, koji će se održati u Svinjarevcima, inače seoskoj prijestolnici Vukovarsko-srijemske županije za 2017. godinu. U Vukovaru je boravilo izaslanstvo mađarskog grada Dunaj-Varoša predvođeno šeficom kabineta gradonačelnika tog mađarskog grada. Cilj posjete Vukovaru i gradskoj upravi je želja za potpisivanjem ugovora o suradnji između grada Vukovara i Dunaj-Varoša, a o čijem sporazumu odluku treba donijeti gradsko vijeće jednog i drugog grada. Novi grad na Dunavu. Prijevod je imena mađarskog grada Dunaj-Varoša u Mađarskoj, čije je izaslanstvo boravilo u Vukovaru kao novi potencijalni grad partner hrvatskog grada na Dunavu. Želimo da grad Vukovar stupi u prijateljske odnose sa mađarskim gradom Dunaj-Varošem. U toj suradnji veliki doprinos je dao vaš veleposlanik Republike Hrvatske u Budimpešti koji nam je savjetovao da naš grad Dunaj-Varoš stupi u kontakt s gradom Vukovarom. Inače, poveznica ovih dvaju gradova je rijeka Dunav. Dunaj-Varoš je od Budimpešte udaljen svega 80 km, smješten na desnoj strani obale Dunava. 50.000 stanovnika živi u tom gradu. Nadamo se posjeti gradonačelnika Vukovara i suradnika našem gradu. Nakon što gradsko vijeće u Vukovaru i Dunaj-Varošu ratificira ugovor o suradnji, nadamo se da ćemo što prije potpisati sporazum o suradnji i partnerstvu ova dva grada. Nakon što ova dva grada potpišu sporazum o suradnji i partnerstvu, težit će se povezivanju na razini obrazovanja, sporta i kulture. Moram reći da mi je iznimna čast i zadovoljstvo da je tome tako, da širimo te krugove konstantno prijateljstva, suradnje. Pogotovo, kažem, mi je drago što se radi o jednom mađarskom gradu koji leži na Dunavu, jednako kao i mi. I naravno da smo mi vrlo zainteresirani što nam se događa i uzvodno i nizvodno, tako da to sam i rekao sad na sastanku. I da se veselim svim budućim aspektima te suradnje, bila ona na kulturnom, sportskom, gospodarskom, bilo kojem drugom planu. Na potezu je posjet gradonačelnika Vukovara i njegovih suradnika ovom mađarskom gradu. Ovo je bio prvi službeni susret. Inače, Vukovar je s Dunaj-Varošem sudjelovao na projektu Dahar, razvoj luka na Dunavu, financiran iz programa Jugoistočna Europa, čiji je glavni cilj bio doprinijeti boljoj integraciji unutarnje plovidbe u logističkom lancu s naglaskom na logistički razvoj luka i lučkih područja u malim i srednjim gradovima Jugoistočne Europe duž rijeke Dunav.
U organizaciji ogranka Matice Hrvatske Vinkovci Ante Tadić Šutre predstavio je svoju zbirku pjesama Luč Hrvata. Ova knjiga zapravo je kruna 35-godišnjeg autora ovog rada i stvaralaštva i potvrda tema kojima je ostao vjeran, prije svega domoljublju. Za autora vinkovačko predstavljanje zapravo je bila tek jedna od stanica na slavonskom putu upoznavanja čitatelja sa svojom poezijom. Na ovoj mini turneji po Slavoniji ravno našom nosim ovo Luč Hrvata, to je naslov knjige. Knjiga je satkana od tri dijela, dakle prvi dio su nove knjige, to je 10. jubilarna knjiga, drugi dio su izbor iz mog 9. knjižja već objavljenog i treći dio je jedan CD. Na kojemu je uglazbljeno 12 njegovih pjesama, među kojima je jedna od Šutrinih uspješnica Stina Pradidova. Luč Hrvata posvećena je djeci svih hrvatskih vitezova koji su dali život za domovinu. A zašto naziv Luč Hrvata? Autor navodi više razloga. Luč je, kaže, svjetlo. Luč se zove jedno selo u Osječko-baranjskoj županiji. I onda me ponukalo, Bože moj, od Luči ovdje iz Slavonije pa sve do mora mogu ispričati jednu priču i nositi tu Luč, a koje može bolje nositi doli djeca poginulih hrvatskih branitelja koji su zasigurno ponosni na svoje roditelje koji su podarili svoje živote da bi mi danas mogli udisati ovu dragu i slatku slobodu. Uz autora na predstavljanju njegove knjige u ogranku Matice Hrvatske Vinkovci govorila je i profesorica Višnja Sorčik, koja je između ostalog pojasnila da je knjiga Luč zapravo kruna 35-godišnjeg autorovog rada i stvaralaštva. Tako da su tu pjesme koje govore o jednom nacionalnom zanosu, o ratnim danima, neke pjesme koje su osobne, znači, ili su ljubavne, ali uvijek se nekako vraća autor na tu temu domoljublja, po čemu je karakterističan. I za kraj, umjesto zaključka, riječ autora kao pojašnjenje svega napisanog. Vrlo je bitno što od nas traže naši poginuli suborci. Jedan je od njih mene u san došao, otprilike ovako rekao: nemoj me nikad zanijekat, brate, niti se stidjet ove svete stijene, ja sam umro za Hrvatsku i za te. Ti živi Hrvatsku i živi mene. U Virovitici se na 7. međužupanijskoj smotri harmonikaša glazbenih škola okupilo 20 učenika iz 7 škola kontinentalne Hrvatske. Osim što pokazuju svoje glazbeno umijeće, prilika je to mladim harmonikašima i za nadograđivanje znanja te promociju svoje glazbene škole, ali i županije koju predstavljaju. Zvuci harmonike ozvanjali su Virovitičkom glazbenom školom Jana Vlašimskog. 7. međužupanijska smotra harmonikaša glazbenih škola okupila ondje mlade glazbenike iz Virovitičko-podravske, Vukovarsko-srijemske, Varaždinske i Brodsko-posavske županije. A cilj same smotre je unapređenje harmonikaškog odjela, ne samo harmonikaškog odjela, već i harmonike kao instrumenta. I ne samo to, ono što je najbitnije, jedna motivacija učenicima da se pripremaju za buduća natjecanja. Te smotre su samo jedan odzvuk na ono što dolazi, a to su ta natjecanja. Kroz dvodnevno druženje 20 učenika i 8 profesora harmoniku kao instrument čuvaju od zaborava. Unazad 5 do 10 godina harmonika je dobila svoj značaj. Vrlo je popularan instrument. Razbila se ona stvar da je to samo srpski instrument, nije to srpski instrument, to je instrument evropskih razmjera koji je zauzeo svoje mjesto ne samo u Hrvatskoj, u Srbiji, ne znam, u Bosni i Hercegovini, u Sloveniji, već u Europi i u cijelom svijetu. Djed je svirao harmoniku i tata pomalo i onda smo imali dvije harmonike doma i onda sam probao i vidio sam da mi ide i krenuo sam glazbom. Pa završila sam osnovnu školu klavir 6 godina i onda mi je harmonika nekako bila najsličnija pa sam se odlučila za harmoniku. Ono što krasi ovu smotru i samu glazbenu školu su druženja, razmjena znanja i iskustava među djecom, ali i samim profesorima. Djeca vole, dolaze sa idejom naučiti instrument i ostanu i nas cilj je da oni zavole taj instrument i da im bude lijepo i ugodno dok sviraju i muziciraju. Djeca kad vide harmonikaški orkestar, onda se malo češće odlučuju za taj instrument. Kao solo smatraju da je to instrument koji je manje vrijedan u odnosu na druge, ali kad vide harmonikaški orkestar, onda se malo više kao zagriju za to.
Kroz druženje i zabavu Virovitička glazbena škola uz profesora Zagoranskog, člana Kraljevske akademije za glazbu u Londonu, prenosi i znanje. Počinje onaj seminar zbog čega je bit ove smotre. Znači da učenici ovoga striktno rade individualnu nastavu da imaju sa profesorom Borutom. Idealna je to prilika mladim harmonikašima za usvajanje novih vještina, a nakon toga i postizanje još boljih glazbenih rezultata. Toliko u Dnevniku, ostanite i dalje uz naš program i nova izdanja emisija Život piše priče i Gospodarska zona. Hvala za pozornost i doviđenja.